Hvaljen si Marija. Draga braćo i sestre, za pokvareno auto vozilo ni jedan put ne valja. Za pokvarenu glavu razmišlja on o Božjoj riječi ili o ljudskoj riječi, ništa njemu neće valjati. Tako i ova riječ o talentima, ova prispodoba o talentima, za pokvarenu glavu doće u sukob i s Bogom i s čovjekom. Jer počet će odmah razmišljati kako je Bog nepravedan, jer je nekomu dao 5 talenata, nekomu 2, a nekomu 1. Zar to nije nepravda? I što će mu koristiti ova riječ koju je čuo? Međutim, razborit, pametan čovjek, sve što go čuje, sve što go pročita, sve što go, čim se god susretne, želi izgraditi sebe da bude više čovjek. Da bude čovjek za druge. Jer smisao, pogotovo Božje riječi, jest da bismo bili više ljudi. Zato sami sebe upitajmo, je li mi Bog išta dao? Je li mi dao ikakav talenat da mu mogu reći hvala? Ima li nešto kod mene zbog čega bi ja Bogu trebao reći hvala? Pa imam li ruke? Mogu li pokretati te ruke? Imam li noge? Mogu li pokretati noge? Imam li oči, uši? Imam li jezik? Ima li išta to što mi je Bog darovao zbog čega mu rekao hvala ti? A kažem li ja Bogu hvala ti? Uvjeren sam da je svatko od nas dobio ne jedan talenat. Dobili smo ih na desetke. Međutim, kažemo li Bogu hvala ti? Najbolje čovjek govori Bogu hvala kada te svoje talente koristi za opće dobro. Kada te svoje talente nije upotrijebio da bi samo sebi stekao neko bogatstvo, neku dobit, i kada ih nije upotrijebio da bi ostvarivao svoje interese, tada kažemo Bogu hvala ti. Uvjeren sam, draga braćo i sestre, da branitelji Škabrnje i Vukovara nisu gledali da steknu sebi ni riječ hvala. I zato su bili spremni položiti svoje živote za dobro svakoga od nas. Jer danas Škabrnjom i Vukovarom može slobodno šetati, čak i onaj šeta koji je poubijao i ubijao tamo. Čak i on tamo slobodno šeta. A za vrijeme dokle su se oni borili, nije se moglo tamo slobodno šetati. Zato, draga braćo i sestre, ako ne znamo reći Bogu hvala, zar ćemo znati reći čovjeku hvala? Ako ne vidimo kod sebe tolike darove, tolike talente zbog kojih bi trebali reći Bože hvala ti, pa zar ćemo vidjeti u čovjeku neki njegov dar zbog kojega ćemo reći Bože hvala ti što je taj čovjek takav i takav, što si obdario te ljude s kojima sam okružen tim i tim darovima. A nećemo mi to znati reći. Pa tako nećemo znati ni vrijednovati ljudske glave, ljudske boli, ljudske žrtve. Nećemo znati vrijednovati. Ali ovi nas talenti uče, draga braćo i sestre, želimo li dobiti još više, onda naučimo reći hvala. I budimo zahvalni svakom čovjeku koji svoj talenat, svoj dar upotrijebi
ne za ostvarivanje svojih interesa, nego za dobro drugog čovjeka. Dođimo bilo gdje, bilo s kojim radnikom se susretnemo, pogotovo s nekim prodavačem. Pa kad nam dade samo neku stvar ispod cijene, ili bolje rečeno, kad nas snizi tu cijenu, kako ga znamo drugčije gledati, drugčije vrijednovati. A to znači da se taj čovjek mora odreći svoje dobiti da bi tebi nešto dao. A vidimo kad nas snizi tu cijenu, kako ga znamo drugčije gledati, drugčije vrijednovati. A to znači da se taj čovjek mora odreći svoje dobiti da bi tebi nešto dao. A vidimo li mi to? Da se mnogi ljudi znaju odreći ne samo svoje dobiti, ne samo svojih interesa, nego da je njihov glavni interes i njihova glavna dobit da je dobrobit drugog čovjeka. Naši branitelji uistinu da nisu tako gledali, da nisu tako prilazili, pristupali Hrvatskoj državi, hrvatskom narodu, ne bi mi slobodno mogli reći ja sam Hrvat. Da smo izgubili kojim slučajem rat, prošli bi gore nego na Blajburgu, ne bi nas više bilo. Ne bi nas više bilo. Zato, draga braćo i sestre, kroz Božju riječ koja nas uči i potiče na zahvalnost, da ne zadržimo svoje darove samo za sebe, gledajući kako je Bog strog, kao što reče ovaj koji je primio samo 1 talenat, za razliku od ove druge dvojice nije. Ni ovi koji je primio 5 talenata, ni ovi koji je primio 2 talenta, nije rekao Bogu ti si strog, nije rekao da on žanje tamo gdje nije sijao, nego kaže Gospodar, dao si mi 5 talenata, evo ti drugi 5 talenata. Dao si mi 2 talenta, evo ti druga 2 talenta. Ali ovaj koji je sebičan, on vidi strogost i u Bogu i u čovjeku. Lijen čovjek vidi strogost i u Bogu i u čovjeku. Bolje rečeno, ljudi interesa, oni vide strogost tamo gdje je nema, a tamo gdje bi trebali doista biti strogi, mi smo blagi. Tamo gdje bi doista trebali biti blagi, mi smo strogi. Mi ćemo olako pričati o oproštenju. Ovom zgodom sve one koji pričaju o oproštenju poziva nek dobro razmisle da oni nisu upravo poticatelji zla i mržnje. Neka dobro razmisle da upravo ljudi koji pričaju o oproštenju bez kajanja za grijehe, oni potiču na mržnju i novo zlo. Isus Krist izričito reče, ako se ne obratite, propašćete kao i ovi. Ako se ne obratite, a nema obraćanja tamo gdje nema priznanja krivnje, nema obraćanja tamo gdje nema kajanja i priznanja grijeha, nema ga, draga braćo i sestre, tu jedino može nastati još novi i gori kaos i nova i gora mržnja, novo i gore zlo. Opraštanje može biti samo tamo gdje se čovjek kaje, a to znači priznaje svoj grijeh. Priznaje svoj grijeh. Tu može nas doći do opraštanja i tu biva mir i tu biva radost. Zato, draga braćo i sestre, ne nasjedajte na ničije priče o opraštanju,
i zaboravite svaku priču, prikrižite je odmah. Koji vam priča o praštanju, a ne priznaje grijeh, taj vas čini zločincima. Umjesto da se pokaje i prizna svoj grijeh, on ponovo tebe čini zločincem. Jer ako on nema što priznati, ako on nema grijeha, a ti kažeš da je on učinio neki grijeh, znači da si ti lažac. A dočin si lažac, dočin si ti izmislio neke njegove zločine, znači da si ti zločinac. Zato, draga braćo i sestre, ne prihvaćajte nikada i ničiji govor o praštanju, gdje nema priznanja grijeha, jer mir tamo ne može biti. I nek se ne pravi nitko veći od Isusa Krista. A njegove su riječi, kao što rekoh, ako se ne obratite, to znači ako se ne odreknete svoga zla, propašćete. Je li to teško shvatiti u životu? A to je veliki milosni dar Božji. To je veliki talenat to shvatiti i to u život primijeniti. I na tom Bogu zahvaljujmo ako smo ga shvatili. Amen.